Da, Redić i Dex.hr. Evo, možete kratko iznijeti samo zaključka izvršnog odbora kad ste razgovarali o ovim nastalim situacijama i nekakvim pregrupiranjima unutar samog odbora s obzirom na njegovu okrenjenost ovih dana. Mogu reći u ime izvršnog odbora da sam vidio danas jedno veliko jedinstvo. Dobili ste na stranicama Hrvatskog nogometnog saveza i zaključke. I mogu reći da to jedinstvo se reflektiralo da smo razgovarali o puno tema. Počinje, znate, Hrvatska nogometna liga ovaj tjedan, ovaj vikend. I donijeli smo puno vrijednih zaključaka. Niste odgovorili na pitanje jeste li razgovarali gospodinu Mamiću, gospodinu Urbanoviću i tko će raditi njihove poslove i kakav stav je izvršni odbor zauzeo. Pa morate znati da Savez ima svoje programe i aktivnosti i da će raditi po ucrtanom planu i mislim i kad sam rekao da je bilo jedinstvo, da je bilo sve ono što krasi jedan izvršni odbor. A najvažniji zaključak da nevinost prije sudske odluke koju za našeg prijatelja, reći gospodina Zdravka Mamića, potpredsjednika Hrvatskog nogometnog saveza, gospodina Damira Vrbanovića, izvršnog direktora Hrvatskog nogometnog saveza i kao osobnog prijatelja Zorana Mamića, bivšeg vatrenog, za nas su oni nevini. Čekajmo sudski epilog i onda ćemo imati dosta i presica i razgovora i donijet ćemo one najvažnije odluke, a to su da liga počinje i da savez funkcionira normalno i stabilno. Recite mi, koja televizija, pardon? Osječka. Osječka, drago. Hoće li Hrvatski nogometni savez obavijestiti UEFA i FIFA o političko-policijskim pritiscima u hrvatskom nogometu i tražiti njihovu zaštitu? Pa, Hrvatski nogometni savez, ponavljam, će se držati one stvari, to je da su nevini, dok se ne dokaže suprotno. Nemamo šta obavještavati, sve oni znaju. Zato ste tu vi mediji da objavite ono što je najvažnije i nadam se da ćemo na kraju biti svi zadovoljni. Gospodin Nedeljom za Davora. Davore, je li na neki način ovakve situacije se dogode izvuku iz, pogotovo iz funkcije predsjednika, ono što vi jeste, ono sad u stvari najbolje? U ovim teškim trenucima, za hrvatski nogomet, je li se pokazalo, rekli ste, jedinstvo, ali i odlučnost na neki način da se ne tako lagano okalja ime i ugled hrvatskog nogometa? Jer mislim da hrvatski nogomet nije samo Zdravko Mamić. Pa, sigurno, Hrvatski nogometni savez je baza od 140-150 tisuća sportaša, 300 tisuća, znači, sportskih djelatnika. Nogomet nije samo prva liga, nogomet je naša baza, vidjeli ste neki dan kad sam bio u Bjelovaru, o tome ono što me žalosti je najmanje bilo govora. Hrvatski nogometni savez će uvijek pomagati svoju bazu i na kraju osobno pred skupštinom i pred izvršnim odborom uvijek ću imati svoju odgovornost, a to je jedini organ koji može djelovati. Možda je to nekom krivo, ali tako je u demokratskoj zemlji. Večernji list. Koliko si... Malo je vruće ovdje. Koliko si ovi događaji mogu utjecati na odluku UEFA-ine disciplinske komisije o kazni HNS-u? I imate li kakve spoznaje ili policija napokon pronašla krivca za Split? Pa baš mi je drago da ste me to pitali, ako ste primijetili zadnja tri tjedna
kao da je netko napisao plan i program, želim vjerovati da je slučajno. Ali poznavajući, na osobnom iskustvu poznavajući, kad trebamo prikazati ili prokazati Hrvatsku u europskim vodama, tu smo prvi. Evo na mom primjeru, klađenja. Tko može opravdati sve ovo što je napisano o klađenju i kladioničarskoj mafiji koja je bila 2009. predmet Bohumskog odvjetništva? Tko može opravdati sve ove stranice? Tko može opravdati toliki gnjev prema Hrvatskom nogometnom savezu, prema njegovom predsjedniku, prema generalnom tajniku koji je rekao šta misli? Pa prije tjedan dana sam rekao da sam u to vrijeme bio u Njemačkoj. Za mene je slučaj gotov. Da se nešto vadi toliko je povijesti. Ne znam kome je u interesu, ali nadam se da će uvijek i vjerujem da će pravda uvijek pobijediti. Evo, na zadnjem izvršnom odboru dobio sam toliko pozdrava, toliko poruka da se nestane, da idemo dalje. Ova značka nešto vrijedi, 35 glasova na kongresu UEFA u Beču nešto vrijedi. Pa zar je moguće da to ovdje ništa ne vrijedi? Vi kažete da za vas oni nevini, ali ipak Hrvatski nogometni savez registrira ugovore igrača, doduše samo one osnovne, ne i anekse ugovora koji su prilično sporni. Da li vi razmišljate možda o uvođenju ipak neke unutarnje kontrole, možda u HNS, ili da se možda zaista pristupi tome da to postane javna organizacija, na taj način bi se ipak uspjelo možda smanjiti jedna vjerojatnost da se takve stvari događaju, ako se događaju na njega? Pa mi prepuštamo, evo ako vam kažem kao član izvršnog odbora, prepuštam Ivančici sudac da nosi i vadi odluke sve o licenciranju. Vistaću zatvorenih oči za svih odluka. I za računovodstva. I za rezultate i za Nike Kovača. Da li vi volite nogomet? Da, volim nogomet. Volite. Na koliko ste utakmica bili? Jako puno. Pa zašto onda u jednom trenutku rekli da nećete izvještavati utakmice prve Hrvatske nogometne lige na vašim stranicama? Zato smo htjeli simbolično, inače radi se o stranicama Indeks portala, htjeli smo simbolično ukazati na razno razne probleme koje se u Hrvatskoj nogometu događaju i na apsolutno što je jasno da koruptivne radnje su postojale. Ok, čekat ćemo mi pravomoćne presude, ali jako dobro znamo da HNS u više navrata, 10 godina ga prati, puno puta nije poštovani sva pravila. Imate u izvršnom odboru ljude koji su u sukobu interesa. To ste vi rekli. Ne, to nisam rekla, ja to rekla, to je rekao ministar sporta. A ja to vas, vi ste rekli. Za sprečavanje sukoba interesa je to rekao. To je samo jedan mali primjer. Šta su još rekli? Vi meni uopće ne želite odgovoriti na pitanje. Šta ja sam vas pitala zašto ne uvedete unutarnju kontrolu HNS? Zašto ne kontrolirate malo bolje te situacije sa ugovorima igrača? Gospođa Deja, ne možete vi biti mali portal i biti stalno na Hrvatskoj nacionalnoj televiziji. To za mene osobno je vrijeđanje Hrvatske nacionalne televizije. Dobro, ja se ispričavam ako sam ja... Za mene. Za mene. Dobro. Sad ću vam malo prikazati ovdje šta je sve hrvatski nogomet napravio. Evo, ako vi meni možete komentirati, evo, prepustio. Možete mi odgovor na pitanje, molim vas. Zašto ne uvedete o kontrolu? Odgovor je predsjednik. Evo, molim gospod Dičnu Red, Deju, da nam prokomentira ovo. Evo, ja neću pričati, evo. Ne treba, ja ću što ovo je pres konferenciju, nemojte raditi. Vrlo ste pametni kada uvijek pljujete hrvatski nogomet. Hrvatski nogometni savez je 17. na svijetu. Hrvatski nogometni savez nikad se neće umariti svojoj bazi. Hrvatski nogometni savez će uvijek i predsjednik odgovarati svojoj skupštini. Pogledajte koeficijent, koliko ste negativnih članaka vi osobno napravili u zadnjih 5 godina. Da je hrvatski nogomet u tolkom rasulu, močvara kako se voli, ja se zgražam na to. Ja se zgražam. Šta bi trebao reći? Močvara? Pa koja je to močvara? Pogledajte koeficijent od 11-12. godine do 14-15. Pa ja sam ponosan na hrvatski nogomet. Ponosan. Pogledajte klubski koeficijent saveza. Pogledajte jednu Španjolsku, Englesku, Njemačku, Italiju i opet Hrvatska na 17. mjestu.
Pa zar to nije Hrvatski nogometni savez i liga naša? Najbolja, za mene najbolja. Branit ću je svim srcem. Pa nama regija želi pomoći da skinu kako to mi radimo u Hrvatskoj. Zamisli. A jedan index.hr kojeg ja čitam često, znate zašto vas čitam? Da vidim dokle ta moć, ta pamet nogometna može doći. I neću se striditi, neću se sraniti. Morat ćete pokazati, hvala lijepo, slušao sam vas. Evo još drugi primjer. Hrvatska je prva na ljestvici. Pa po vašim izvještajima mi smo četvrti. Pa znate šta bi Bugarska dala? Azerbejdžan. Pa kako ja mogu ovo objasniti kad ćete vi od 500 članaka napraviti 490 članaka? Ko će ovo pročitati? Molim vas. Indeks, ja ću vas pratiti večeras. Objavite ovo sve. Ovako slike objavite. Bravo, bravo. Zamislite. Pa Hrvatski nogometni savez je sa 14 bodova tu. Niko Kovač odlično radi. Reprezentativci se prodaju. Imamo 4 igrača u zadnje 3 godine. Pa to vas muči, pa riješit će netko to, pa to vini, pa tko ste vi, jeste vi zakon, sudstvo, policija? Apsolutno, u ovoj državi nažalost... Hvala vam, hvala vam. Vi možete pisati. I onda držite se pisanje. Ali, dajte i drugu stranu medalje. Apsolutno. Zemlja na sva 3 svjetska prvenstva. Pa šta ja trebam ovdje glumiti? Nekoga da bi vi ovo pisali. Jeste ikada ovo napisali? Mi baš pratimo jako fuksa. Žao mi što to ne vidite na internetu. A reprezentacija. Kad sam rekao za pokojnog gospodina Vlatka Markovića da su slijediti njegov put, svi ste se smijali. Pa cilj i prioritet Hrvatskog nogometnog saveza je da bude prvi. Da ide na europska i svjetska prvenstva. Pa koji je cilj? Da budemo četvrti? Možda bi neko volio Index HR. Ne. Može još jedan ovaj koliko. Hrvatski nogometni savez skrbi o bazi. Pogledajte ovo. Zgrozim se kad u nekim novinama vidim netko pokloni nekom naočalu. Nemam ništa protiv toga i to je jedan poklon i daje 1000 kuna, 2000 kuna. Pogledajte, ukupna pomoć savezima, županijskim nogometnim savezima, klubovima za turnire, programe te socijalnu pomoć u razdoblju od 2012. do 2015. godine. 26.462.000 kuna. Ili kriza u Hrvatskoj? Da. Ili nogomet diše na škrge? Da. Pa je li opet Hrvatski nogometni savez kriv? I još jedna pa ću završiti. 2014. godine, pogledajte prihode, pogledajte rashode i čuj taj Hrvatski nogometni savez, toliko loša organizacija, toliko muljaža, toliko spletki, toliko centralizma, toliko neljubavi prema nogometu. Pogledajte opet 19-20 miliona kuna, to je ponos i dika. Želim i vama Index.hr da imate 20 miliona plus, želim i vama, zavidan nisam. Da sam zavidan, ne bi UEFA, to jest predsjednici svi, dali jednom Davoru Šukaru koji je zabio golove 95. 98. Evo čuda njega u europskoj organizaciji UEFA. Gledaj čuda, dobit će komisiju. Pa koju komisiju ćemo mu dati? Nogometnu komisiju. Pa gdje bi trebao? Pravnu. Pa imam pravnike. Pa imamo natjecateljske komisije koje će sve reći. Pa šta bi trebao ja pričati o članku zakona o udrugama? Pa ne želim. Pa ne želim. Pa ima 54 zaposlenika. 20 godina. Hrvatski nogometni savez, evo tu je gospodin Srebrić, pokojni gospodin Vlatko Marković, nije kasnila plaća. Pa u čemu je problem? Jel neko želi doći na naše mjesto? Za 3 godine, točno mi je 3 godine i 2 dana. Sam kao predsjednik ponosan i idem cijelim svijetom. Mogu samo jedno pitanje? Ništa, hvala. Budite sad. Evo, šta ste vi napravili Index.hr i Dosta Medija? Po cijeloj Hrvatskoj ste pravili hajke na našu ligu, a pogledajte čuda, Rijeka plaća UEFA
284.000 eura. Dinamo plaća UEFA 675.000 eura. Hajduk 721.000 eura, a nije ušao u ligu. Pa je tu Vlajčević kriv? Brezni, Mamić, Vrbanović, HNS? Ne. Molim vas. Pogledajte HNS koliko je platio kazne. Pa UEFA, ja sam UEFA. Pa UEFA više ne interesira da nam uzme novce. To je više nakarad. Pa mi znamo povlačiti. I ovaj savez je povučen i napravljen, što su neki zamjerali. Pa Rusanova je naša, iznajmljujemo za x novaca i živimo od toga. Gle čuda, opet taj Hrvatski nogometni savez. Treba napraviti da su sve to barabe, da su to sve nekulturni, neškolovani. Ali nogomet će se igrati bez Šukera. Igraće se. Pa igraće se u Osijeku. Pa neki dan u Bjelovaru sam rekao da smo donirali 50.000 kuna. Uredski prostor od 100 kvadrata i da ćemo napraviti umjetnu travu 100 puta 60 sa reflektorima. Pa to je vijest u Nizozemskoj, u Danskoj. Pa to kod nas nije. Vi niste, zašto niste bili tamo? Zašto? Zato što su hapsili vaše do predsjednika. Bravo, to bravo. Šta da vam kažem? Evo još jedan primjer. Kažite nam, jeste smijeli Zdravka Mamića suspendirali ili nešto izvršili? Pročitajte priopćenje pa ćete sve. Pa ne mogu kad sam napredstavljati. Pa pročitajte priopćenje, vi ste bar na internetu. Onda. Ovako, zamislite da sam drugoga mora otići na finale svjetskog prvenstva u Vancouveru. Gospodin Jozak je tamo. Učimo. Zamislite, mi učimo. Idemo na svjetsko prvenstvo. Učite o ženskom nogometu. Ženski nogomet nisam spomenuo, isto je u napretku, tako? Puno festivala. Ste bili na kom festivalu ženskom? Čitam niste. Niste. Zamislite, niste. Pozvat ću vas ja, pa ćemo zajedno. Meni nije teško se spustiti u bazu. Zajedno ćete sa mnom. Pa kako ću razgovarati kad ste napisali, ko s vama može razgovarati? Koja to agencija može popraviti rating Hrvatskog nogometnog saveza? Pa vi ga možete. Koga? Vi ga možete. Kojim instrumentom? Mnogo instrumenta. Hvala vam lijepo. Zamislite da sam otišao u Zagreb, plesao preko Frankfurta, Vancouver, i zamislite da sam otišao tamo, šta bi naš portal napisao? Šuker opet pobjegao. Pa ovo je dogovoreno prije 2-3 mjeseca. Zamislite, Davor Šuker je znao da će biti uhićenje i on je ostao sad. Je li tako? Pa šta bi napisali? Koji bi bio naslov na vašem portalu? Evo, pomozite mi, budite urednici. Ja vam stvarno ne mogu. I sada, znači, toliko teško mi je, ali ću ovo reći, jer nemam se koga stidit, sramotit. Ja bih volio da 24 sata ima 850.000. Ja bih volio da Večernji list ima 480.000. Ja bih volio da Jutarnji list ima 440.000. Slobodna Dalmacija 24.500, Novi list 20.000, Sportske novosti 13.000. Nogomet će uvijek biti igra zdravlja, sreće i zadovoljstva. Doće brzo Europsko prvenstvo, pa i vi ćete biti u kockicama i bit ćemo svi ponosni. I zato hvala vam lijepo, budite ponosni. Tomo, pustiš me da privatizira predstavno ovakav način stvari. Nemoj se ljutiti.